hvala organizatorima, hvala na lijepom daru, lijepom poklonu, hvala na dobro na obnovi, jer nam toga treba i zajedništva za obnovu cijelog našeg prostora, posebno duhovno obnovu. Hvala svima. Iznimno mi je čast da vas pozdravim u ime predsjednice Vlade Republike Hrvatske i počasne građanke grada Vukovara, gospođe Jadranke Kosor.
Zahvala i Ministarstvu kulture Republike Hrvatske